Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iz srca Europe u Europskom parlamentu u Studiju 1. Danas s nama su hrvatski zastupnici gospođa Dubravka Šuica, gospodin Andrej Plenković, gospodin Jozo Radoš i gospodin Davor Ivo Stier. Ja sam Alen Legović i hvala što ste danas s nama u studiju. Nakon atentata u Briselu od prije 2 tjedna, visoko na dnevnom redu je ponovno fenomen terorizam. Što se promijenilo u odnosu na ranije i koje poruke iz prošlosti imamo za odgovore na terorizam u budućnosti? Kako zapravo rješavati terorizam kao globalnu prijetnju i u čijoj nadležnosti mora postati i ostati borba protiv terorizma? Što sa sobom donose najnoviji napadi? Koji su zaključci, koje reakcije, što je s mjerama sigurnosti, što je sa suradnjom sigurnosnih službi, policijom i u kojem se kontekstu koriste migracije kao opasnost ili možda kao izgovor za nefunkcioniranje zaštite europskih građana od napada? Mnogo pitanja, a odgovora malo, no idemo redom. U prošlom mjesecu, ožujku, bili smo svjedoci terorističkih napada širom svijeta, od obale Bjelokosti, Pakistana, Iraka, Turske pa sve do Belgije, Brisela, gdje danas sjedimo 2 tjedna nakon atentata. U svim tim napadima poginulo je više od 100 osoba, trećina u Briselu. Za razliku od atentata od 11. rujna 2001. u SAD-u, kada su Hrvati i mnogi Europljani napade doživljavali kao nešto što se dogodilo daleko, kako ste vi, hrvatski zastupnici, doživjeli napade i koja je bila vaša prva pomisao kada ste čuli vijest o napadima najprije u zračnoj luci, u metrou u Briselu? Dodajmo, na primjer, da su građani Belgije i Brisela u anketama ovih dana izjavili da je kod njih prije svega prevladao ljutnja, a tek nakon toga strah. Gospođo Šuice. Evo, pokušavam se prisjetiti. U tom trenutku smo se nalazili u parlamentu već na sjednicama odbora i nije baš jednostavno bilo prihvatiti tu činjenicu, premda se moglo predmnijevati s obzirom na prethodne radnje koje su se događale sa uhićenjima da bi i Brisel mogao biti metom terorista. Ali u svakom slučaju nismo se ugodno osjećali, ne osjećamo se ugodno ni danas, moram vam biti sasvim iskrena. Imali smo upravo sada sjednicu radne skupine na kojoj je gostovao predsjednik, direktor Europola, gdje smo raspravljali o terorizmu i o načinu kako i na koji način se suprotstaviti tom zlu današnjice, koje očito nije jednostavno i još ćemo imati puno posla. Gospodine Plenković, vi ste za vrijeme atentata imali zasjedanje odbora vanjske politike gdje ste vi potpredsjednik i tu vas je zatekla prva vijest o zbivanjima toga dana. Da, odbor za vanjske poslove je prije svega dao jednu minutu šutnje, počast žrtvama i ovima na Zaventemu i na metrostanici Malbek. U tom trenutku nismo imali kompletne podatke koje su zaista se pokazali tragičnima, 35 mrtvih i nekoliko stotina ranjenih ljudi ovdje. Mi smo nastavili sa radom, uprkos i unatoč nastojanjima terorista da destabiliziraju način rada ne samo Brisela, njegovih institucija, nego i europskih institucija, jer to je, nema nikakve dileme. U simboličkom smislu, nakon niza terorističkih napada proteklih godina, od Londona, Madrida, Kopenhagena, Pariza, evo sada i Brisela, jedan vrlo konzistentan i jasan cilj, prije svega takozvane islamske države, ranije Al-Kaide, ali i drugih terorističkih skupina, da udare direktno na institucije i zemlje i građane Europske unije, pa i Sjevernoatlantskog saveza. Brisela tu u tom smislu simbolizira sjedište i jedne i druge institucije. I naravno da će odgovor biti vrlo bitno artikulirati na način da se poboljšaju svi mehanizmi suradnje, od prije svega policijske, pravosudne, obavještajne, pa i naravno vojno, sigurnosno, obrambeno u smislu rješavanja problema na izvorištu, ali borba sa tom prijetnjom terorizma ostaje glavna zadaća i vjerojatno jedna od ključnih zadaća uskoro na dnevnom redu vijeća nove globalne strategije vanjske i sigurnosne politike Europske unije. Gospodin Radoš, i vi ste bili u Europskom parlamentu kada se to dogodilo. Europski parlament je jedna od rijetkih institucija koja nema baš u detalje razrađen plan evakuacije. Kako ste se vi toga dana osjećali u zgradi Europskog parlamenta? Pa zapravo je to bilo za očekivati na neki način, naime niste to mogli isključiti. Znali smo da je to vrsta prijetnje protiv koje se teško boriti, znali smo sve slabosti sigurnosnog sustava Belgije. Znali smo naravno i slabosti sigurnosnog sustava Europskog parlamenta koji se nešto u zadnje vrijeme pojačava. Moj prvi osjećaj je bio zapravo zabrinutost. Nije bio ni strah, ni ljutnja, nego zabrinutost, jer se to znalo
moglo se očekivati da to nije kraj, da je to možda početak jednog procesa, pa čak i jednog načina života s kojim ćemo se morati nositi, dakle, svi mi, ne samo zastupnici Europskog parlamenta, ne samo građani Brisela i Belgije, nego i građani Europske unije u cjelini. U sve ovo što su kolege Andrej i Šuica Dubravka dodali, treba reći da postoje ovdje u Briselu, ali ne samo u Briselu, to ima i u Parizu, dijelovi grada gdje zapravo ljudi žive potpuno izolirano, u kojima se zapravo teško može pratiti što se događa i u takvim uvjetima se naravno može to događati. Dakle, taj problem integracije prve i druge generacije doseljenika u Europi je veliki problem, naravno, u sve ove mjere o kojima su kolege govorili. Kasnije ćemo se još vratiti i zbivanjima iz 2001. kada ste vi bili ministar obrane Republike Hrvatske. Gospodin Davor Ivo Stier, on je bio i u Hrvatskom veleposlanstvu u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, ima iskustvo jedne zemlje koja je direktno bila pogođena terorističkim napadima i koja je kasnije rekla njezin predsjednik da se nalazi u ratu, da je napadnuta. Kakve su bile vaše prve ocjene kada ste čuli vijesti o napadima na Brisel, na srce Europske unije, europskih institucija? No, dobro, mislim da je nemoguće ne usporediti, pogotovo bio sam u Washingtonu 11. rujna u našem veleposlanstvu i kada usporedite reakcije, tamo vidite, naravno, Amerikanci su odmah rekli, objavili zapravo rat Al-Kaidi i na način na koji oni inače to čine, jednostavno su poslali jasnu poruku, oni koji su ovo napravili bit će uništeni. Ta reakcija nije na isti način, nije se na taj način dogodila ovdje u Belgiji ili, ako hoćete, u Europi. Jako je Islamska država jasno naznačila da stoji iza tih napada. Mislim da to je jedna velika debata koja je sada pred nama, na koji način će se Europa organizirati, uključiti i zajedno sa saveznicima, pogotovo sa SAD-om unutar u okrilju možda NATO saveza ili na drugi način suočiti s tom prijetnjom islamske države. Naravno, situacije imaju i svoje različitosti. Mislim, evo, Jozo je ispomenuo pitanje integracije određenih zajednica, na primjer ovdje i u Briselu. To je nešto što, tako rekući, traži jedan sveobuhvatni odgovor, ali dio tog odgovora i jest kako će se postaviti Europa u ovom trenutku prema Islamskoj državi. I sada se postavlja pitanje zašto brojne mjere međunarodne zajednice u borbi protiv terorizma, mjere koje su usvojene nakon napada na Sjedinjene Države, nakon napada u Madridu, Londonu pa i Parizu, do sada nisu uspjele problem terorizma umanjiti. Postavlja se pitanje, ponestaju li međunarodnoj zajednici ideje ili takozvana Islamska država koja polako gubi teritoriju u Iraku i Siriji prebacuje sada svoje ratne operacije na zapad, gospodin Plenković? Pa, Europska unija ima svoju strategiju borbe protiv terorizma još od 2005. godine. Prošle godine je komisija donijela strategiju i komunikaciju unutarnje sigurnosti. Dakle, očito da je sada taj problem unutarnje i vanjske sigurnosti jedan jedinstven paket i njega više ne možemo razdvajati. Čak ni u našim unutarnjim raspravama, da li je nešto pitanje građanskih sloboda ili pitanje vanjske sigurnosne i obrambene politike, i to je na neki način i jedna od tema idućeg tjedna naših rasprava u Europskom parlamentu. Da li se može učiniti više? Može se i mora se. Međutim, isto tako moramo biti svjesni da je ova vrsta napada gdje imate napadače koji su spremni žrtvovati vlastiti život najteža za bilo koju sigurnosnu službu da je brani. Ako neko nema izgubiti ništa više od toga što je njegov život, onda se nažalost događaju ovakvi napadi koji su u prostorima obično, nažalost, nekakvih prometnih čvorišta, aerodroma, željezničkih stanica, metro stanica, i najgori su oblik terorizma koje, da bi se branilo i njih spriječilo, trebalo bi bitno otežati sve moguće vrste komunikacije. Evo, mi smo sada u Briselu, praktički puna dva tjedna nakon tog događaja. Briselska zračna luka je tesno, fragmentarno otvorena.
Jadrana, problemi koji nastaju u prometu, troškovi, financijske reperkusije za zračnu luku u Briselu, za brojne aviokompanije su enormni. Dakle, oni su svoj cilj postigli. Kada će se to normalizirati je pitanje, a koliko će vremena uzeti nove sigurnosne mjere putnicima da bi ponovo normalno putovali, o tome ćemo tek znati kroz jedno mjesec, dva dana kada se taj novi sustav uspostavi i kada ćemo znati na čemu smo. Dakle, zajednička aktivnost i Sjevernoatlantskog saveza i članica Europske unije, u krajnjoj liniji to su rekli u svojem hitnom sastanku i ministri pravosuđa i unutarnjih poslova još prije 10 dana, to će vjerojatno ponoviti na idućem Europskom vijeću šefovi država i vlada, bit će odgovor koji će morati tražiti kombinaciju kataloga mjera koje su na raspolaganju. Gospodine Radoš, vi ste bili, već sam rekao, ministar obrane 2001. za vrijeme napada na Sjedinjene Američke Države. Da li tada i kada usporedite danas postoje bitne razlike u reakciji međunarodne zajednice europskih zemalja na nove ugroze i nove prijetnje od terorizma? Pa da, on rekao da je reakcija Amerike bila puno jednostavnija, zato što je Amerika jednostavnija država. Veliki problem Europske unije je u tome što ona je vrlo komplicirana i sustav i vrlo je teško uspostaviti međusobnu suradnju. Poseban problem je Belgije, koja je federalna država koja ima 6 ili 7 policija gdje se vrlo loše surađuje. I Europa definitivno nije jednostavna struktura. To naravno olakšava teroristima da funkcioniraju. Iz perspektive ministra obrane Republike Hrvatske, mi smo tada i prije toga i nakon toga imali dobru suradnju sa Sjedinjenim Američkim Državama. Bili smo na putu prema NATO-u, prema Europskoj uniji. Vrlo smo lagano usvajali sve sigurnosne zahtjeve, tako da je to u biti bilateralni problem koji je za nas bio jednostavan. Ali problem ukupne europske sigurnosti, međusobne suradnje, mehanizama će biti puno kompliciraniji. Mi nismo uspjeli pronaći niti jedinstvenu politiku azila. Politika azila je banalna politika u odnosu na politiku ovakve vrste terorizma, a naša politika azila Europske unije zadnjih 15 godina je potpuno zapravo nepostojeća. To govori pred kakvim se mi izazovima i zadacima nalazimo sada. Gospođo Šuica, kada govorimo o terorizmu, govorimo i o njegovim korijenima i većina stručnjaka govori kako je korijen terorizma danas na Bliskom istoku. Međutim, postavlja se pitanje, je li zaista korijen terorističkih napada u Parizu i Briselu samo Bliski istok? Koliko nam je pokazala europska i američka povijest, terorizam nije izum Bliskog istoka, što ne znači da su danas žrtve terorizma i obični građani Sirije i Iraka. Evo, kad govorimo konkretno o ovim zadnjim događajima, ne možemo reći da je korijen baš samo na Bliskom istoku, ali možemo reći da su građani baš Brisela, građani Belgije, bili počinitelji i da je to definitivno utvrđeno i za Pariz i za Brisel. I ako imamo podatak koji smo i danas čuli, da trenutno ima 5000 takozvanih stranih boraca koji su regrutirani na području Europske unije, i to posebno se ističe 6 do 7 zemalja, onda je to zaista problem. To se može promatrati kao sociološki problem, govorimo o problemu integracija, ali imamo problem i mi. Zbog čega nismo usvojili sve te mjere mi, političari, moram reći otvoreno, kad se radi o registru putnika, evo, mi se borimo tu unutar samog parlamenta, među grupama, kako usvojiti tu direktivu i nadamo se i očekujemo da će sljedećeg tjedna u Strasburu na plenarnoj sjednici biti glasovanje konačno o tom registru putnika u zračnom prometu. Recimo, to je jedna od mjera, ali niz je drugih mjera koje moramo i mi usvojiti i čvrst će stati. Znači, puno važnije je da taj paket mjera počnemo primjenjivati, jer on zaista već postoji. Većina mjera već postoji, ali mi ih nismo implementirali. Da ne govorimo o suradnji među državama članicama, o tome da svaka država čuva svoje granice, da nisu sve države dovoljno dobro umrežene kad se radi o službama sigurnosti, kad se radi o tajnim službama. Dakle, to su zaista veliki problemi i mislim da nacionalne države trebaju tu puno veći angažman. Ovo o čemu je govorio gospodin Radoš, Amerika je naravno jedna država, jednostavnije je funkcionirati. Ovdje je sustav maksimalno decentraliziran jer Unija sastoji se od niza različitih sustava i zakona. Međutim, kad su ovi zakoni u pitanju, oni su jedinstveni i trebamo ih moći primijeniti. I mislim da i tu leži veliki problem.
A kad govorimo o tome je li samo na Bliskom istoku uzrok, uzrok treba dublje tražiti i u ljudskim psihama i to je puno teži problem. Gospodine Stier, pojedini stručnjaci ukazuju na potrebu jačeg suzbijanja terorizma putem interneta, jer je primjerice ISIS upravo preko interneta privukao na tisuće stranih boraca koji su otišli, odnosno došli u Irak i Siriju. No kako se uopće dogodila radikalizacija najčešće mladih ljudi, posebice ovdje u Belgiji koji su belgijski državljani, radikalizacija mladih ljudi u Francuskoj koji su francuski državljani, jednako kao što zapravo stručnjaci za terorizam kažu da ne postoji klasični profil jednog tipičnog teroriste, je li tu propuštena isto prilika boljom suradnjom tajnih službi, sigurnosnih službi u Europi i zajedno sa Amerikancima da se preventivno poduzmu određene mjere? Definitivno da je potrebno poboljšati suradnju između obavještajnih službi. Deklarativno to je više puta rečeno, problem je provedba. Dakle, ministri su i na političkoj razini više puta rekli da će to učiniti, međutim kasnije kad se to želi implementirati, ipak svaka služba, pogotovo velikih država, ipak ima određenih rezervi u toj suradnji. To je s jedne strane. S druge strane, ja nisam stručnjak za to područje, ali stručnjaci su rekli da nije samo pitanje razmjene informacije u krajnjoj liniji. Doći ćete do podatka da pa i oko 11. rujna i u ovim posljednjim terorističkim napadima čak je i bilo nekih upozorenja. Dakle, informacije su postojale, nego je pitanje isto kako službe u današnjem vremenu mogu procesuirati, analizirati, ponderirati tu ogromnu količinu podataka s kojima barataju i onda vidjeti koji su podaci doista bitni, koji se trebaju slijediti i na taj način ispriječiti, a koji su nebitni. Mislim da taj problem analitike je jedan od ključnih. Međutim, to je naravno za stručnjake u borbi protiv terorizma i inače u radu obavještajnih službi da procijene kako se to treba učiniti. Politički, naravno, mora se reći da se mora poboljšati i učiniti sve da dođe do poboljšanja u toj suradnji, s jedne strane. S druge strane, mislim da je jasno da se suočavamo sa problemom islamizma i da to treba jasno reći, da se ne smijemo kriti i za neke političke korektnosti. To ne znači govoriti protiv islama. Treba napraviti razliku između islama kao vjeru koja je kompatibilna i sa liberalnom demokracijom i islamizma kao političkom ideologijom koja je protivna demokraciji, koja je protivna individualnim slobodama, koja zapravo želi ostvariti jedan politički cilj i koja ima i svoju genezu negdje početkom 20. stoljeća. Mislim, dakle, kada ste prije pitali gdje je geneza ovog oblika terorizma, onda jest u toj ideologiji islamizma koji želi nametnuti taj kalifat i sve što ide s time. Dakle, imaju koncepciju gdje arapske zemlje ili muslimanske zemlje ne bi se trebali dijeliti u nacionalnim državama, nego biti jedna politička cjelina kroz taj kalifat i tako dalje. I u tome, naravno, vide Europu kao svog neprijatelja, vide Zapad kao svog neprijatelja. Dakle, moramo se time suočiti i to traži jednu promjenu čak i koncepta u načinu na koji smo do sada, odnosno koji je Europa vodila svoje vanjske odnose. Dakle, odgovori na i oko terorizma nisu jednostavni jer pitanja su jednostavno jako teška od što navodi, na primjer, osobu da se primi oružja, koja vrsta osobe to čini. Dakle, ne postoje obrasci i tipovi, ali ipak povijest je pokazala da prije ili kasnije seriji određenog terorizma ipak dođe kraj, ali razlozi su naravno različiti. Kad se sjetimo terorizma u Irskoj, Sjevernoj Irskoj ili ponekad policijskom akcijom se završi ta akcija Brigade Rose u Italiji, Rote Armee Fraktion u Njemačkoj, a ponekad i bivši teroristi pobjede i osvoje političku moć kao Maovi komunisti u Kini. Međutim, kako rješavati terorizam kao globalnu prijetnju i u čijoj nadležnosti mora ostati borba protiv terorizma i kakve su zapravo vaše prognoze? Kada možemo možda očekivati kraj ovakve vrste terorizma, gospođo Šulce? Teško je pitanje, moram priznati. Kad bi znali odgovor na to pitanje, onda bi
ne bi mi ovdje danas o tome razgovarali, ali u svakom slučaju smatram da treba biti u nadležnosti nacionalnih država, a i države moraju dijeliti podatke i to je ključ. Upravo smo danas, kao što sam rekla, imali direktora Europola koji je baš je bilo o tome možemo li osnovati jednu FBI ili službu koja je na razini Europske unije. To nije moguće sukladno Lisabonskom sporazumu, ali imamo sve mehanizme koje možemo koristiti i doći do istih rezultata. To je ono što se trenutno ne radi. Vraćam se na isto. Ne rade države, ne rado dijele podatke i to je problem. Ja sam uvjerena da kad se počnu dijeliti podatke, kad se pojača sustav, kad se pojača broj onih koji su zaposleni, mi smo imali amandman na proračun kojim smo pojačali proračun i Europske unije da bi se Europol jače ekipirao i organizirao. Vjerujem da na taj način možemo tome doprinijeti. Kad će se zaustaviti terorizam, ja zaista ne bih se usudila spekulirati, ali radimo sve da se zaustavi, radimo sve. Dakle, nije nitko danas ovdje spomenuo internet. Internet je kao jedno od najmožda jačih sredstava preko ili alata preko kojih su se regrutirali ovi mladi ljudi iz ovih europskih zemalja koji su u drugom koljenu vjerojatno dolaze iz ovih zemalja gdje je islam vjera, ali islamizam onaj koji se promovira. U svakom slučaju mislim da ćemo učiniti sve mi kao političari da se spriječi ovo zlo ovoga tisućljeća. Gospodine Plenković, vaša kratka o ovome. Mislim da prije svega moramo rješavati probleme na izvorištu. A to je jedna od uloga Europske unije da jača institucionalne sposobnosti država koje su ili u nekoj vrsti tranzicije ili razvoja ili su nekakva nestabilna područja i u tom pogledu dio naše vanjske i sigurnosne i razvojne politike čime se bavi kolega Stier kroz Odbor za razvoj su po meni jedan od najboljih instrumenata. Jer što su države urednije, organiziranije, sređenije, što je manje siromaštvo, što je manje isključenosti, to je manje onih koji su spremni u vrlo ranoj fazi njihovih života podvrgnuti se utjecajima indoktrinaciji i radikalizaciji. Na teritoriju Europske unije nekoliko je zemalja bitnih. Spomenuli smo strane borce, kad gledate koje su to zemlje o kojima govorimo, onda su to velike, u biti najveće zapadne zemlje. Jedna od manjih zemalja, ali dovoljno velika, je Belgija, koja mislim na četvrtom ili petom mjestu. Preko 500 stranih boraca se vratilo sa Srednjeg istoka u Belgiju. Oni sigurno nisu došli ovdje kao humanitarni djelatnici, spremni da budu ti koji će pomoći nekome, nego su potencijalni širitelji terorizma, pa i počinitelji najstrašnijih zločina kakvi smo nedavno svjedočili. Mjesta poput zatvora su prema analizama zemalja koji imaju taj fenomen, recimo u Francuskoj, bili najbolja izvorišta za dodatno regrutiranje potencijalnih terorista. Prema tome moramo voditi računa o jednom nizu mjera koji će različite segmente uzeti u obzir i povećati prevenciju, a ključno je integrirati u biti islamske zajednice u zapadno društvo. Tu nema čarobnog štapića. Mi smo tu, možemo reći, jedna sretna zemlja gdje je model integracije islamske zajednice u hrvatsko društvo izvrstan, pravi primjer, ali bojim se da on sa svim svojim pozitivnim aspektima nije dovoljan da riješi krupne probleme kakvi postoje primjerice u Francuskoj, Belgiji, pa možda evo i u Njemačkoj u posljednje vrijeme, a i naravno u Ujedinjenoj Kraljevini. Gospodine Radoš, koje su vaše prognoze? Pa lakše mi odgovoriti na drugo pitanje nego na prvo. Naime, teško je reći već ovo što je Andrej sad neposredno spomenuo, integracija islamskih zajednica u građanska društva zapadnih zemalja. To je proces koji traje već 50-ta godina i otvoreno su priznali visoki državni dužnosnici da taj proces do sada nije uspio. Sada se on pojavljuje kao novi problem i urgentnije pitanje, ali kada će to ići, to je naravno i kako će to ići, teško je pitanje, kao što je teško pitanje ovih vanjskih nestabilnosti. Naime, cijeli Bliski istok je potpuno razrušen ovoga časa, velika neprijateljstva između Saudijske Arabije i Irana kao takmaca od iranske revolucije tamo. Mi nismo ni spomenuli Sjevernu Afriku sa njenim nestabilnostima, nestabilnim sustavima u Libiji, u Egiptu, Boko Haram u Nigeriji, imate nestabilnosti i sukobe u Južnom Sudanu. Dakle,
na sve te velika žarišta i velike prostore Europska unija nema za sada nekog ozbiljnijeg utjecaja jer nema te instrumente u rukama. Prema tome, na to pitanje je teško odgovoriti. Na drugo pitanje, da li bi trebalo biti više zajedništva među europskim sigurnosnim sustavima, svakako više zajedništva, pa ja kao liberal i federalist svakako se zauzimam i za više prenošenja tih ovlasti. Naravno, to ne znači da je to jednostavan posao, jer ponekad je državna služba, državna policijska i sigurnosna služba ponekad koja je izgrađena ponekad bolja nego novi sustav koji bi mi izradili. Svakako moramo ići prema jačim oblicima ne samo koordinacije nego i suradnje. Gospodine Stier, razvojna politika kao jedna od mogućih recepata suzbijanja terorizma? Postoji poveznica između sigurnosti i razvoja, jer jednostavno ne postoji, nemoguće je razvijati zemlju bez sigurnosti, a nema ni dugoročne sigurnosti ukoliko ne dođe i do razvoja. Tako da je to povezano. Evropska unija je zapravo svjetski lider što se tiče razvojne pomoći. Međutim, pitanje je koji je domet i na koji način je do sada se fokusirala i na ova sigurnosna pitanja. To se promijenilo prošle godine na globalnoj sceni kada se odlučilo da mir i sigurnost su isto dio razvojne agende i da mora biti među razvojnim ciljevima i postići bolju razinu sigurnosti, pogotovo u zemljama koje mogu biti izvorište novih sukoba. I na tome se mora onda fokusirati sada i Europska unija i prilagoditi svoje instrumente. Na tome se radi. Europska komisija će izaći sa novim takozvanim europskim konsenzusom za razvoj krajem ove godine. Recimo još na kraju da jedno od mogućih načina sprječavanja terorističkih napada, kaže stručnjaci, je praćenje digitalnih tragova potencijalnih napadača i počinitelja. I za kraj jedno kratko pitanje svim gostima u studiju. Nakon atentata u Briselu ovih dana se sve češće iz različitih izvora institucija može čuti da ukoliko belgijske snage sigurnosti ne budu bile u stanju osigurati sigurnost ne samo svojih građana, nego i građana Europske unije koji ovdje rade, da vrlo je vjerojatno da će se europske institucije povući negdje drugdje. Za Europski parlament je to jednostavno, imamo zgradu, odnosno sjedište u Strasburu. Da li vi vidite da postoji takva jedna mogućnost ukoliko bi zaista belgijske snage sigurnosti i dalje dobrim dijelom zakazale, da takva jedna opcija je moguća, gospođo Šuljica? Ja osobno ne vjerujem u takvu mogućnost. Vi mislite da se Europski parlament eventualno preseli u Strasbourg i ostale, ali ne vjerujem da je to realno. Mislim da će Belgija poduzeti sve da u suradnji s drugim jakim državama i sa svima ostalima da uspostavi red i da može osigurati mir i sigurnost svojim djelatnicima ovdje i građanima i ne vjerujem u takvu mogućnost u ovom trenutku. Gospodin Stier, vaša ocjena? Slažem se, mislim da bi bila potpuno kriva odluka premjestiti negdje drugdje ove institucije Europske unije. Gospodine Radoš? Slažem se također, zato što bi to zapravo značilo izoliranje jedne zemlje i proglašavanje te zemlje nesigurnom, a to je protivno, naravno i prestanak komunikacije s njome, a to je protivno temeljnim načelima na kojima počiva Unija. Gospodine Plenković? Naravno da ne, nemamo podleći nikakvoj panici. Belgija je ozbiljna država, ovo je napad koji se mogao dogoditi u bilo kojoj članici Europske unije ili bilo kojoj drugoj zemlji. Jednaka bi bila situacija. Da li je bilo propusta? Moguće. Oni su ozbiljna uređena država koja, siguran sam, sa većim ulaganjem u aktivnost sigurnosnih službi može osigurati sigurnost i svojim građanima i svima koji ovdje dolaze ili žive. Zahvaljujem na vašem gostovanju. Ovo je bila još jedna emisija iz Srca Europe. Danas u studiju 1 Europskog parlamenta s nama su bili hrvatski zastupnici Dubravka Šuica, Andrej Plenković, Jozo Radoš i Davor Ivo Stier. Ja sam Ali Legović i do skorog javljanja iz Srca Europe. Uskoro u emisiji Srca Europe. Nakon atentata u Briselu pitamo se kako rješavati terorizam kao globalnu prijetnju i u čijoj nadležnosti mora ostati i postati borba protiv terorizma. Kako se odrediti prema današnjem fenomenu terorizma u Europi? Koje mjere sigurnosti i strategije su do sada bile uspješne, a koje su neučinkovite? Može li se Europa oduprijeti prijetnjama zajedno i što je potrebno za uspješnu obranu od terorizma? Premda odgovori na i oko terorizma nisu jednostavni,
Mi ih ipak tražimo u emisiji Iz srca Europe. Uskoro s vama u studiju hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Dubravka Šuica, Andrej Plenković, Jozo Radoš i Davor Ivo Stier. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas Iz srca Europe.